jedina studentica koja je ikad došla na odabiru znanosti ili studentska predavanja sa filozofskog fakulteta. Radi se o Dori Deradu, koja je između ostalog i svestrana osoba koja uživa u glazbi i kovnosti i kavi uz domaći kolač. Smatra da su svi ljudi i sve stvari na svijetu povezane i kroz ovo predavanje će nastaviti pokazati kako su znanosti i umjetnost povezane. Stoga Dora, uživaj. Hvala kolegici Meri na najavi. Kao što ste čuli, ja sam Dora Derado i danas bi vam ispričala jednu priču o jednoj među mnogima potreba za savršenstvom. Već smo spomenuli pojam interdisciplinarnosti. To će se protezati kroz ovu prezentaciju na način da ću spominjati i matematiku ili kovnost, još dosta toga, a nas sad ćete uživati jer ovo je za mene isto jedna velika novost, novi pristup. Kao što vidite, tema današnja je zlatni rez. Prije nego što se zapravo osvrnem na to što je on, zamolim vas da usporedite nekoliko slika. Evo, pogledajte ove dame fine ovdje i recite mi, to jeste li možete prepostaviti što bi im možda bilo zajedničko? Završeno. Jesu vam lijepe? Jesu zgodne? Imaju bline? To meni sigurno imaju, recimo neke manje, neke više. Recimo, ali radi se o tome da su ljudi ovdje tragali za tim savršenstvom. Ovdje su htjeli prikazati ljepotu. I svaka generacija, svaka ljudska epoha je zapravo obilježila svoj period nekim pojmom savršenstva. Pojam savršenstva pračovjeka, kao što vidite na primjer Willendorfske Venere, se zato razlikuje od današnjeg pojma savršenstva. Zašto uopće spominjemo ovo sada savršenstvo? Zlatni rez je sam po sebi jedan oblik savršenstva. Rekla sam jedan među mnogima. Naravno, postoje drugi oblici, no to ipak nije tema današnja. Radi se zapravo o jednom matematičkom principu, odnosno o omjeru, za koji se već počeo tragati oko 300. godine prije Krista. Rečeno je da se zapravo radi o omjeru u kojem je manja dužina naspram veće, jednaka većoj naspram cjelini. I to upravo prikazano ovoj dužini na slici. Svakako vrijedi uzeti obzir da se ovim omjerima da manipulirati, to ću prikazati kasnije nekim likovnim primjerima. 1509. godine je napisano jedno jako važno djelo uopće za pojam zlatnog reza, a radi se o djelu De divina proporcione, odnosno to je djelo koje je napisao Luca Pacioli, koje sažima sad do tadašnja saznanja o zlatnom rezu, a isto tako djelo gdje on zapravo iznosi neke svoje matematičke teorije. Danas se to djelo nalazi u Milanu, u crkvi Svetog Ambroza. Ta brojka je kasnije, isto zapravo u vrijeme Stare Grčke, otkrivena za nju zapravo da je ona iracionalni broj, što je za tada bilo, wow, to je bilo novo otkriće. Jer su zapravo do tada sve brojke manje više bile, ono, 1, 2, 3, razlomci i tako dalje. A sama činjenica da postoje iracionalni broj je za tadašnje ljude bilo nešto fascinantno, bilo je novost, bilo je, ok, idemo dalje istraživati. I kad su ljudi nastavili istraživati, i nastavili, eto sada tako dođe do 2010. godine, otkrili su čak i taj broj na 1,5 bilijuna decimala. Sad ne znam, to možete sve i predočiti, ali evo, mogu vam ja pokušati sa barem malim fragmentom toga. Ok, ovo je to pokušaj, naravno mogu sve decimale stati. Ali eto, htjela da bakar od ovog cijelog predavanja zapamti da se zapravo radi o brojci 1.618 i tako u nepogled. Eto, to je dakle iracionalan broj. Svakako ovaj broj ima geometrijske osnove. Prvu osnovu koju bih spomenula je pojam zlatnog trokuta. Ako se sjećate prethodnog slajda gdje sam prikazala dužinu podijeljenu na manji veći dio, upravo je to napravo svojim trokutom, radi se zapravo jednako kraćom trokutu, čiji je desni krak podijeljen upravo po tom omjeru. Taj zlatni trokut možete naći unutar pentagrama i uz to naravno moram spomenuti pentagon. Pentagon je naravno geometrijski lik sa 5 strana, a pentagram sa 5 krakova. Primijetite kako zapravo sami pentagram čini 5 upravo ovih zlatnih trokuta i u sredini opet jedan pentagon.
Zlatni rez u ovom, u ovom prikazu možemo naći upravo omjerima međusobno omjerima stranica pentagona i pentagrama, ali isto tako ima njih i većih stranica pentagrama. Još jedan pojam koji se nadovezuje na zlatni rez je pojam platonskih tijela. Ta platonska tijela su zapravo jedan fenomen svojevrsni. Svako to tijelo je obilježeno time da se sastoji od, naravno, varira broj stranica i broj lica, ali je svako lice na jednom tijelu jednako, prekraja jednaku površinu, stranice su jednake, kutije su jednake itd. A kao što vidite u gornjem desnom kutu, ta tijela se mogu međusobno ili uklopiti nekako u kutije. Ja sam eto to prikazala kocku koja, eto, inače, ovako možete zamisliti kao kutiju, jeli? I formu znamo dodekaedar, koja će za nas biti posebno važna jer će se prilično prikazivati u slikama, iskorištavati za razne eksperimente, ali ponekad i u kiparstvu. Naravno, on je jedini geometrijski primjer, sada ga treba spomenuti zlatni pravokutnik i zlatnu spiralu zajedno s njim. Ovo će vjerojatno biti najpoznatija verzija prikaza zlatnog reza, i ako kucate u Google fino zlatni rez, vjerojatno će vam ovo prvo izaći. Zlatni pravokutnik je poseban po tome što je jedini pravokutnik kod kojeg, ako oduzmete jedan kvadrat, kao što vidite stranice AA, dobit ćete jedan vrlo sličan pravokutnik, naravno manji, jeli, ali po pitanju omjera isti. Zlatna spirala se može ucrtati u taj pravokutnik. I sad što se zapravo tu dešava? Zlatni rez se pojavljuje u tome da su omjeri međusobnih stranica manjeg i većeg pravokutnika, upravo tu omjeru zlatnog reza, a kod zlatne spirale se taj omjer nalazi u kutovima po kojima se ona širi. Primijetite da ona nije klasična ali spirala, da se ona zapravo širi stalno pod istim kutem iz svog središta. Sada bi se htjela nakratko osvrnuti na vaše svakodnevne primjere zlatnog reza. Naravno, matematika, fizika, uopće znanost uvijek pokušava objasniti svijet oko sebe. I to je upravo napravljeno sa zlatnim rezom. Pokušali su znanstvenici opisati sve ono što oni vide oko sebe, od biljaka, životinja pa nadalje. Evo nekoliko primjera. Prvi primjer koji bih navela je filotaksa, odnosno način rasta listova, a možemo reći čak i latica. O čemu se radi? Listovi, a i latice, kao što je dato ovaj primjer na ruži, rastu po zadanim kutevima i određene su količine dalje jedni od drugih, kako bi omogućili pad svjetla na svaki od tih listova, na svaku laticu, kako bi poboljšala razbijeljke. To ćete vidjeti na više primjera, a može se upravo taj spiralni rast koji je prikazan na dijagramu vidi u ovoj središnjoj slici. Svakako, svi ti kutovi po kojima rastu listovi su međusobno ili povezani sa pojmom zlatnog reza i sa samom brojkom jer je zlatnog reza. Ovo su možda neki svakodnevni primjeri, radi se zapravo o suncokretu, preciznije o sjemenkama koje rastu unutar suncokreta i o ljuskama češera kojeg sigurno vidjeti ovdje po Dalmaciji ili u gornjim šumama itd. One su isto međusobno raspoređene kako bi omogućili što efikasnije razbijeljke, a zlatni rez se očituje u njihovim udaljenostima. Vrlo jednostavno. Eto, ako vam još možda nije jasno, još dva primjera. Kupus, koji se sigurno jeli, naravno. A ženama je vjerojatno poznata aloe vera koja se često stavlja u razne kremice i dalje preparate. No, ja bih se sad nakratko osvrnula, jeli, i na životinje. Da vidite da ipak nije tu samo vidljivo u biljkama, jeli, zlatni rez. Ako se sjetite zlatne spirale, bit će vjerojatno poznata ova slika odmah ovdje ispod sokola, koja prikazuje način leta te životinje. Naime, sokol zbog položaja očiju na glavi ne može ravno, jeli, loviti plijen, nego mora nekako ovako okolo kole, što bi se reklo, saljetati ga i to pročini u formi zlatne spirale. Vjerojatno će vam biti poznata i ovaj klasična školjka, jer ako vidite svugdje ljeti, i u njenim krivuljama se isto nalazi forma zlatne spirale. A možda još očitiji primjer je upravo ljuštura tzv. Indijske lađice, koja je opet u formi zlatne spirale. Nju također vidimo u raznim prirodnim pojavama kao što su uragani i virovi. Možda se ovo čini ovako dosta
na dosta mikro razini u odnosu na prijašnje predavanje koje smo gledali o svemiru i tako dalje. Ali eto, da ne ispadne da je sve ovako maleno, možete vidjeti primjer zlatne spirale i u našoj galaksiji. Dakle, već sam rekla da ću malo govoriti o interdisciplinarnosti. Spojila sam malo biologije, malo matematike i sada bi se bacila na likovnost, što je ipak meni struka. Među prvim prijemima bih svakako spojila slavni Partenon, koji je do sada donekle nepoznata njegova prijašnja forma, no postoje fotografije iz prijašnjeg razdoblja, prije ono što je ovako ili devastiran, gdje vidimo punu visinu zabata, odnosno trokutastog vrha. Neki smatraju da se zlatni rez može očitovati upravo u omjerima ove građevine na način da se uzme za visinu od baze stepenica pa do vrha zabata, koji je li danas ne postoji, i širinu građevine je li s pogleda na pročelje. Te tvrdnje danas ne možemo 100% ni opovrgnuti, ni potvrditi, nažalost, jer nam nedostaje podataka koji govore o svjesnoj uporabi zlatnog reza upravo u planiranju ovakve građevine. Sjetite se, spomenuo da je 1509. napisana knjiga De Divina Proporcione. Neki tvrde da svjesna upotreba zlatnog reza ne postoji uopće prije te godine, ali neka postoji slučajna upotreba, opet to puno govori o univerzalnom poimanju savršenstva čovječanstva. Uvijek postoji nekako savršenstvo za koje mi težimo. Naravno, tragovi se ne vide samo u arhitekturi. Pojavi se jednom slavni Da Vinci, koji nas slika vjerojatno malo poznatu Mona Lisu. Oko nje su bile brojne rasprave. Mnogi će reći da se ovdje se zlatnog reza vidio u omjerima njezinog lica, pa ili u cijelom tijelu. Sve u svemu, ta tvrdnja isto nije sigurna, nažalost. Upravo zbog toga što sam Leonardo Da Vinci nije ostao nikakve spise kojim on potvrđuje naše teorije. Ali on je koristio zlatni rez u dvama projektima, a to su upravo u projektima ilustriranja, prije spomenuta Pacioliove knjige De Divina Proporcione, u kojoj prikazuje sva ta platonska tijela koja sam prije spomenula i kojima se bavi sam Pacioli. Ovdje sam stavila dvije slike dodekaedra, koji je eto, najslavniji primjer. A također u skici za svoju sliku Lede Labuda upotrebljava formu zlatne spirale u kosi same lede. Naravno, to nije sve od Da Vincija, moram spomenuti i vitrujanskog čovjeka. Čitat ćete mnogo o njemu, mnogi će govoriti da se tu istoji zlatni rez, ali nažalost nije. Radi se zapravo tu jednom drugom sustavu proporcija, svakako se temelji na ljudskom tijelu, opet je bazirano ili na prirodi, ali se ne bazira na iracionalni broj kao što je brojka zlatnog reza, nego na prirodnim brojima, jer 1, 2, 3, 4 i tako dalje. I na geometrijskim oblicima koji su znatno jednostavniji od ovih koje sam sada spomenula, a to su krug i kvadrat. Dakle, vitrujanski čovjek, koliko je onako savršeno djelo i pojam nekakvog savršenstva, nije nažalost primjer zlatnog reza. Nalazimo odjeke u modernoj umjetnosti, da ne mislite da je priča o zlatnom rezu stala u 16. stoljeću, tamo kada je napisana knjiga o njemu. Naravno, vidimo odjeke, evo, u modernoj umjetnosti, kao što vidite, slikar Paul Sarusie je primijenio formu tetraedra u svojoj slici trokuti. Dva umjetnika, Gray i Lipschitz, koriste zlatni trokut kao uzor za svoje djelo Harlekina, odnosno svirača. A još jedan umjetnik koji vidite, Gino Severini, koristi opet formu zlatnog trokuta u skici za svoje djelo Majčinstvo. To je dijeli skicu i samo konačno djelo. Ovo naravno je kraj. Pojavio se jedan poznati arhitekt Le Corbusier, koji na temelju zlatnog reza pravi u potpunosti novi sustav proporcija koji naziva modulor. Opet je baziran na čovjeku, a možemo tako reći da uzima uzore iz antičke umjetnosti koji isto kažu jeli, da čovjek mjerilo svega. On upravo stavlja čovjeka u središte i kaže, ok, kada bi čovjek stao ovako fino uspravno i podigao jednu ruku u zrak, mi kada bi se njega presjekli na razini pupka, gornji dio od pupka jeli, do vrha ruke i od pupka na dolje bi bili u mjerilu zlatnog reza. On nastavlja dijeliti te dvije sekcije na manje dijelove, recimo dijeli donji dio ili od pupka do stopala na području koljena, od pupka nagore na području lakta
I opet kažu su svi ti dijelovi omjer zlatnog reza. Ono prvi sustav modulara primjenjuje na pa velikom dijelu svojih projekata, među kojima je, kao što je to vas zgrada Sabora u Chandigarhu, Indiji. Spomenula sam ovaj zlatu spiralu, nije s njom je to gotova priča. Možemo reći da je ovaj Frank Lloyd Wright, arhitekt Guggenheim muzeja u New Yorku, iskoristio upravo zlatu spiralu kao uzor za stepenište samog muzeja, koje zauzima veći dio, ako pogledate možda malo bolje to ocrt, a vidite na fotografiji koliko je to zapravo veliko. Još jednog umjetnika bih spomenula za kraj, njegova se slika Posljednja večera koristi kao univerzalni primjer zlatnog reza, a radi se zapravo o Salvadoru Daliju, koji je već od samog početka planiranja slike uzeo zlatni rez kao svoj, ideju. Naime, on je već kada je birao platno, izabrao baš platno čije se strane se odnose u omjere zlatnog reza, a također stavlja sve svoje likove ispod jednog dodekaedra koji predstavlja zapravo univerzum i što je opet uzeo od samoga Platona. Nadam se da sam nekako uspjela predočiti koliko zapravo znanost i umjetnost surađuju. Naravno, surađujući će, nadam se, barem i dalje. Znanost možda je druga vrsta ili znanstvene discipline, ali to ne znači da se ne može skombinirati s drugim poljima znanosti. U suradnji, ja mislim, ključ. Sve koliko god je li ja ovdje glebetam u savršenstvu, vi ćete dalje imati nekakav svoj pojam tog savršenstva. Ali zapravo želim reći da koliko se nama god savršenstvo ponekad čini nedostižnim, kao što se činilo i u 300. godini prije Krista kad su uopće počeli istraživanje na zlatnom rezu, toliko nas recimo na ovim primjerima čini eto da je to, da smo ga već uhvatili. Za kraj bih sam završila s jednim citatom koji upravo potvrđuje ovu moju teoriju o kombinaciji znanosti i umjetnosti. Radi se zapravo o dijalogu između 18-stoljetnog slikara Joshua Reynoldsa, kojeg jedan učenik pita je li za likovni savjet, odnosno čime miješa boje. Sasvim logično slikarsko pitanje. A on ovako mudar odgovara, pa mozg. Ajde, zahvaljujem na pažnju. Fibonacijev niz i zlatni rez jesu usko vezani u smislu da, eto recimo čitala sam, ako uzmete uzastopne broje Fibonacijevog niza i stavite u obliku razlomaka i nastavite tako dijeliti, tamo negdje oko 900 i neke 900 nešto dijeljeno 600 nešto, ako se ne varam, dobit ćete upravo brojku zlatnog reza. Dakle, oni jesu interpolirani i itekako. Ali to je, mislim, još možda malo preopširna tema ili da bi stalo ovako 20 minuta predavanja. Nadam se da sam nekako uspjela odgovoriti na to pitanje. Imam još? Evo, izvolite. Za zlatni red, znači što je u prirodi oko nas, da li je to nekako možda znanstveno potvrđeno izračunato ili se to samo sugerira i unosi kao mišljenje i primjerice kao što je kolegica Natalija prije spomenjala u svom. Znači, u svom predavanju. Pa gledajte, ja sam, nisam osobno, nažalost, mjerila, ali čitala sam mjerenja. Dakle, tu se radi o tome da su biolozi ili ko već li došli, uzeli biljku, fino izmjerili kuteve ili postoji izračune matematički i došli sam se do zaključka da tu vide zlatni rez. S tim da, eto, opet, to isto treba uzeti ovako, jel, sa malkicu sumnje, jer lako, evo, barem kada pitam zlatni rez, može doći do manipulacije brojki. Jer ako vi dovoljno dužina izmjerite, onako, jeli, dužina, sigurno će se negdje, jeli, dogoditi da dvije dužine bude baš u omjeru zlatnog reza, a ljudi ne, naravno, uzmu onda ono što im treba da bi potvrdili svoju teoriju, a odbace, jeli, fino ono što im ne treba. Sad, ja nisam toliko duboko ulazila u same
sama istraživanja, ali biološka, ali za sada što sam čitala sve se radilo zapravo je li o vjerenjima i to je to. Meni je ovo sasvim logično, nadam se da je vama, je li još kad vidim ovako primjere, na nečemu što vidim tu svaki dan, kad prolazim do kuće, kad malo bolje pogledam, eto možda taj češer, pa je, pa ima tu neki sistem, sigurno. Eto, ako je to taj odlično, ako nije, onda će se još otkriti. Da li si možda pokušao, mislim, ok, kao mjerili su pa se našao taj jedan omjer i to su nazvali omjer savršenstva, kao ima ga puno u prirodi. Da li možda u prirodi postoje nekakvi drugi omjeri? Definitivno postoje. Što da bi ovaj bio baš poseban? Evo ako, dakle, u prirodi postoje još, jeli, skoro pa bezbroj jeli, tih omjera, ali ovaj je istaknut, evo, meni u prezentaciji kao poseban, upravo iz razloga što ima tendencija se pojavi onako kada ga najmanje očekujete. Vi ga ne očekujete, baš da ćete ga vidjeti tu putem na nekom češeru. To je brojka koja jednostavno iskoči. Naprosto tu jedi izađe ispred vas i nametne se. Dok drugi omjeri, a možda vidjeti u povijesti, zašto nisu toliko istraživani. Nisu toliko iskočili ljudima. Nije bilo toliko količini mjerenja? Pa ne mora možda se raditi o količini. Kažem da upravo da se radi upravo o tom intenzitetu, upravo o vizualnom identitetu omjera. Dakle, on je taj koji onako se izbaci naprijed, on je glasnogovornik na neki način i kaže eto vidite mene, ja sam tu, gledajte me. Jer, a ovo je ostalo, onako šute sam mjerenju, pa dobro i mi smo tu. Jedino to tako mogu i sad jednom predoći. Je to onda to? Još pitanja? Evo recimo. Ja bih htjela dovoljiti zahvaliti na predavanju. Evo, ova konstatacija da nije bilo prije posjećena ukupnost, odnosno općenito studenata filozofskog fakulteta. Na danima znanosti je meni kao profesorica iz filozofskog fakulteta zaista poražavajuća, ali nisam nikako profesorica. Da meni je Natalija pozdravila, bila među vama, što bi znači jedan poziv cijelo ono da se više nekako odsjeka sa svih fakulteta našeg sveučilišta, da se osjeti ta jedna zaista jedinstvenost tog sveučilišta, da dišemo kao jedno, da to zaista bude znanost onako kako je Natalija puna ljubavi i vjeri prema znanosti, što je definitivno pitanje. Da ta naša znanost funkcionira i da možda pošaljite više mailova. Profesorima mi brišao te mailove, znate. Ali da inzistirate na tome da tužemo. A Zlatni rez, znači kad dobro o njemu priča, on je jako prisutan u arhitekturi i imali smo u Splitu jedno dijelo moderne arhitekture koje je bilo građeno u gabaritima Zlatnog reza, to je bio hotel Marijan. Kao jedna metafora vremena u kojoj živimo, da zgrada više nema Zlatni red. Nešto što su kolege fizičari rekli, ajmo pozitivno misliti na dan planete Zemlja, dakle, i vola bi da u tom smislu neke dobre ideje da težimo svim tim, tom savršenstvu, tom zlatnom rezu i umjetnosti na našem stvaranju. I miljamo nekad i neke krive drine. Zahvaljujem svima. Hvala.